Kaže Vladika Grigore, kad smo svećivali ovu crkvu, reći onim ljudima da čute tamo vani, iza oltara što staje. I ja ovdje mi kažem... Ja se vratim, oni nastavljaju da pričam. Kaže, rekao sam ti da im kažem da čute i poslao sam te kao onoga koji vlast ima, a ne da kao baba moliš ih da prestane. Ja sam od tog dana naučio da nešto to viče. A danas ja sam čovjek više u godinama i moram malo tiši da budem. Evo, par rečenica, nešto mi sad pade na pamet kad već moram nešto da kažem. Neizmjerno vam hvala za ljubav i pažnju što ste me pozvali. Ja sam lično mislim, lično nebitan. U svojoj priči bitan je Gospod, bitan je hram, bitni ste vi, bitna je ova radost koju vi imate, koja je nevjerovatna. To tek primijetim kada obiđem svijet, vidim koliko ovaj prost čovjek i običan naš čovjek ima radost. Kaže Hristos u jednom trenutku u Evanđelju, ako vi začutite, kamenje će progovoriti. Ja se najbolje sjećam ovdje jedne manifestacije, to jest jednog događaja kada smo polagali kamen temeljac. Sjećate se, profesore, za ovu crkvu. Tada sam ja, iako potpuno nebitan, održao svoju prvu javnu besjedu. Prvu besjedu koja je objavljena. I pričali smo o kamenu, ako se sjećate. Ako mi učutimo, kamenje će progovoriti. To je duboka evanđelska misa. Nije slučajno ovaj hram ovdje nikao. Ovdje je u 14. vijeku postojao manastir. To kamenje je progovorilo u ovoj svetoj crkvi. Hristos sve što govori je istina. Sva njegova obećanja su nelažna. Tako i ta misao o kamenu, misao o Hercegovini kao jednom velikom kamenu, kao rasadniku kamenja, a tu je sa nama otac Jakša, koji je napisao zbirku poezije Kamenomisli. Tako nas prati taj kamen gdje god da smo i šta god da smo i koliki god da smo. Tako smo i ovaj kamen ovdje sagradili, uzidali i sjećam se trenutka na jednom točku 2009. godine kad ste se svi ovdje sabrali i odlučili da napravite crkvu. Nje nije bilo ovdje, ali ste je, ne znam ko, najprije ugledali u ovom krajoliku i evo je sada ovdje kolika tolika. Sabira nas i činjenica je, pored toga što sam, ako je već važno da nabrajam šta sve prvo ovdje lično, prvi badnjak na selima, pored sabornog hrama, naložili smo uslijedno. Je li tako? Ja se moram pohvaliti i ne znam kako da to izrazimo, da ne budem dosadan i previše ličan i sebičan, da sam i prvo vjenčanje obavio uslijedno. To je bio Veko Damjanac koji je, ne znam, izvjesno vrijeme živio sa svojom ženom, ali tu odlučio čak i u nedovršenom hramu da se vjenča ovdje. I šta se prvo, prvi hram koji sam ja osvetio kao sveštenik bio je u Slivu. I kako ne doći na desetogodišnicu osvećenja toga hrama, ali interesantan podatak i činjenica je posljednji čovjek koga sam ja sahranio u gradsku bio naš brat. Naš dobri Neđo Pikula Trava, koga sam ja posljednjeg ovdje sahranio, i to mi je neki znak da se nekako sve vrti oko Slivanja. I hoću da vam kažem jednu interesantnu, onako pjesničko zapažanje moje, to je, ako je u nekom selu koje kao centralnu manifestaciju ima točak, sve prvo jedan grešni pop učinio, onda je negdje i logično da mu se život otkotrlja kroz čitav bijeli svijet, tako? Dobro, dobro. Ali dobar zamajac. Hvala vam što ste me trpili sve te godine i hvala vam što me i sad slušate i trpite. Mi popili smo negdje profesionalno deformisani, mogli smo čitavi dan pričati. Ja sam vama od srca zahvaljujem. Još jedna informacija. Prvu djecu koju sam ja krstio nakon 20 minuta nakon rukopoloženja u Pridvorici su bila Drašković i Sofija i Filip, tu su oni, Sonja i Filip, jeste na rijeci, gore, na izvoru Neretve. Eto, to ja mislim rekord od rukopoloženja da 20 minuta nakon što postaneš pop nekoga sluši. A to su bili Slivi. Hvala.